U subotu 29. siječnja započela je temeljna edukacija nove skupine animatora Požeške biskupije i to isto vremeno u Požegi i u Slatini. Edukaciju organiziraju svečenici koordinatori pojedinog dekanata u suradnji s povjerenstvom za pastoral mladih i pastoralnim centrom u Požegi, a u njoj ove godine sudjeluje 50. mladih. Nadamo se da će ovaj projekt zaista biti od koristi župnicima e, i mladima e, kako bi život, pastoralni život u župama bio bogatiji, a ovi animatori koji će proći danas temeljnu edukaciju i u sljedećem terminu e, imat će priliku još uključiti se u sljedeći korak njihove formacije, a to je specijalizacija župnih animatora i na taj način će oni biti pribrojeni e, onim animatorima koji su već evo prošli ove edukacije e, proteklih godina, evo kako smo ih održavali. Mlade okupljene u prostorima odgojno-obrazovnog centra u Požegi na početku je pozdravio požeški biskup Antun Škvorčević. Svojim dolaskom biskup im je iskazao potporu te im zahvalio što su prihvatili izazov da kao animatori učine nešto lijepo sa sobom, svojim životom i s drugima u svojim župama. Pozvao ih je da kao vjernici snagom Isusova duha promiču Božju blizinu i tako služe župnom zajedništvu te posvjedoče pripadnost Isusovoj crkvi u Požeškoj biskupiji. Nakon pozdravnih riječi i uvodne molitve započela je prva od četiri predviđene radionice. Temeljna edukacija animatora provodi se kroz osam radionica. Kroz njih se mladim ljudima želi omogućiti nekakva temeljna iskustva u radu sa grupama ljudi, sa djecom, sa djecom s posebnim potrebama. Želimo kroz njih mlade poučiti kako ispričati priču, kako odraditi likovnu radionicu. Radionice provode stručnjaci u svome području i nadamo se da će na ovaj način mladima se dati nekakav temelj kako se uključiti lakše u rad župne zajednice. Na prvoj radionici smo radili, upoznavali smo što je animator, tko je animator, kako služi i svidjelo mi se to što smo upoznali jedne druge kroz igrice. Zabavnim i interaktivnim radionicama mlade se nastoji prvenstveno osposobiti da budu dobri suradnici u određenim župnim aktivnostima, međutim mnogo toga im može biti korisno i za osobni duhovni život već sam prije dvije godine išla na animator i to mi se jako svidjelo i zbog tog sam se i ovaj put prijavila i ovo mi pomaže da bolje upoznam sebe i druge i da pomognem drugima kroz ove radionice. Drugi dio radionica temeljne edukacije održat će se u subotu 5. veljače, a svi koji završe temeljnu edukaciju mogu pristupiti specijalizacijama čija je svrha stjecanje dodatnih informacija i vještina za konkretno područje rada u župi.